Materijalni svijet vidimo, njušimo, pipamo. Ako je jako sitan, imamo mikroskope. Ako je jako dalek, imamo teleskope ili neke druge uređaje za detekciju ovoga ili onoga. Zato već neko vrijeme svijetom kruži predodžba da je materijalni svijet sve što postoji. A opet, sve što nam se događa, što nam se istinski događa, zbiva se u našem duhu. Uglavnom se ne može niti dokazati, ni izmjeriti. Ali time za nas nije ništa manje stvarno. Zapravo, nekad je i stvarnije od onog što smatramo stvarnošću. Dok znanost nije teško definirati, duhovnost jest. Kako onda toliko različite pojmove, koje ipak postoje istovremeno, navesti da si pruže ruku? Ili su je možda već pružili? Ponekad i ovdje, na rubu znanosti. Sve vas pozdravljam. Brun Šimleša, autor je knjiga duhovne tematike. Njegova najnovija knjiga zove se Škola života, što je bio neizravni povod za druženje u emisiji. Dobar dan, dobro večer, ovisno kada će već ko gledate u emisiju. Pozdrav. Nismo se prvi put sreli po pitanju teme znanosti i duhovnosti, nećemo ni zadnji put. To je tema koja se često provlači s obzirom da je na rubu znanosti to nekako, to je prirodna točka i barijera za prijeći na ovu ili onu stranu. U kojoj mjeri su znanost i duhovnost kao pojmovi spojeni, odvojeni, što uopće znači približavanje njihovo i kako je u povijesti dok je još eto, znanost bila u povojima, kako se gledalo na to, da li su možda stvari bili više umrežene nego danas i slično? Pa, tijekom prošlosti je to bio dosta turbulentan odnos. Najčešće su ipak bile razdvojene jer se smatralo da materijalni svijet ima određeni set pravila, određeni set zakona koji upravljaju njime, a duhovni svijet pak nekakav drugačiji da se jednostavno ne susreću. Stari Grci su činili jednu lijepu i dragu iznimku od toga, koji su samim tim što su mogli nešto duhovno iskusiti, bez obzira što to nisu mogli izmjeriti ili vidjeti sa naših pet osjetila, su svejedno smatrali realnim. Ali je neko Aristotel bio prvi koji je napravio taj veliki rez. Većina naših gledatelja pretpostavlja da zna njegovu slavnu rečenicu drag si mi Platone, ali draža mi je istina, gdje je pokušao svome učitelju koji se bavio svijetom ideja, dakle nečim neopipljivim, nematerijalnim ili duhovnim, na neki način reći, ok, može se nešto drugo baviti svijetom ideja, filozofija, odnosno znanost bi se zapravo trebala baviti materijom, onime što je vidljivo, mjerljivo, opipljivo i na kraju provjerljivo. Način razmišljanja da se znanost ili filozofija bavi materijalnim svijetom, a nešto drugo, religija, duhovnošću, manje više se zadržao sve do prije stotinjak godina, ali kroz povijest je bilo par primjera koji su to demantirali, iako najčešće nisu baš najslavnije završili, jer je crkva dobrim dijelom povijesti na neki način imala monopol nad znanjem i sve koji su se suprotstavili uobičajenom načinu razmišljanja ili su bili zatvoreni u nekim tamnicama ili u tadašnjoj ideji kućnog pritvora ili su bili spaljeni, kao što znamo. Kopernik je imao tu sreću da je umro prirodnom smrću čisto zato što je relativno brzo došlo nakon nekih velikih otkrića. Galileo je imao tu sreću da je bio prijatelj pape, pa je, i tada su veze funkcionirali izgleda kao dana, pa je bio samo zatvoren do kraja života u svom domu, dok Giordano Bruno, nažalost, nije imao tu sreću i znamo kako on završio. Dakle, svi koji su se nekako suprotstavljali i pokušavali dokinuti taj autoritet crkve nisu baš dobro prolazili. Kako se pojavio već i ranije humanizam i renesansa, onda i kasnije i empirizam i racionalizam, i dalje se održala ta odvojenost materijalnog svijeta gdje se filozofija, odnosno znanost, bavila prvenstveno materijalnim pojavama jer se mislilo da su one odvojene. I tu imamo i Descartesa i Bacona i na kraju Newtona i cijeli taj mehanicistički pogled se održao sve do prije 100 godina kada na moju veliku radost i na radost brojnih drugih istraživača i mistika i duhovnjaka na neki način se taj jaz prestaje javljati zato što se primijetilo da na neki način su duhovni i materijalni svijet neraskidivo povezani, da ne vladaju različita pravila nego vrlo slična ili ista čak u nekim navratima i gdje se pokušava vidjeti koje su implikacije te povezanosti. Kvantna fizika na neki način, a onda i sve ostale znanosti u zadnjih stotinja godina jako, jako potvrđuju tu lijepu povezanost.
Mnogi ljudi koji su proučavali egipatske hramove, nazovimo ih alternativnim egiptolozima, ezotericima, poput Lubice i slično, su na neki način ukazivali da u neka drevna vremena su stvari koje su nas potpuno odvojene bile nekako čudne i isprepletene. Filozofija, religija, znanost, medicina, sve su činili jedan koloplet koji se nama danas čini besmislenim, čak i praznovjerim. Međutim, baš negdje u 20. stoljeću, oko 10. i 20. godina, dosta se to počelo mijenjati, pa su se i pojavili ti alternativni egiptolozi sa pogledima na povijest drugačijima, a također i neki smjerovi znanosti. Ali kada bismo probali to nekako sažeti i pogledati onako u ladicama i u kraticama, koje su to događaje u 20. stoljeću koji bi mogli vratiti razmišljanje o svijetu blisko tim drevnim vremenima gdje je sve bilo neraskidivo povezano, što nas je dakle vratilo, udaljilo opet pomalo od tih dekartovskih razmišljanja? Pa tih primjera doista ima jako, jako mnogo i dosta se teško odlučiti za neke. Ja obično volim spominjati fenomene lokalnosti. Dakle, brojni znanstveni mainstream, dominantna nekakva paradigma, i brojni znanstvenici nisu baš bili najskloniji kvantnoj fizici kad se ona tek pojavila, pa ni sam Einstein, koji ju je na početku htio poprilično pobiti i 935. sa svojim suradnicima izveo jedan od eksperimenata koji su htjeli pobiti taj fenomen nelokalnosti, koji u principu govori da jednom kad su čestice nastale zajedno, čak i kad se razdvoje i udalje, nastavljaju nekako komunicirati, odnosno održava se nekakva veza između njih. Sad, bez obzira što nemaju prostornu vezu, odnosno oni se ne dotiču, očigledno su nekako spojene i ako mi utječemo na jednu česticu, to će se osjetiti na drugoj. Bez obzira što ona može biti 10 metara ili 10 km ili 100 km udaljena. Što je nekako bacilo pogled na to da postoji nekakvo polje ili matrica ili neki subprostor ili podprostor gdje smo mi svi povezani. Nešto što je duhovnost već tisućećima tvrdila da postoji ta međupovezanost svih bića, svih energija na neki način na planetu i u svemiru. I što se 35. su oni to pokušali demantirati, nije mi uspjelo. Kasnije je taj isti pokus izveden desetak puta i uvijek je potvrdio isto, dakle, da postoji ta povezanost i da mi kada želimo utjecati na jednu česticu zapravo utječemo na drugu, odnosno kad je jednom nešto spojeno, da ostaje vječno spojeno. Postoje još bezbroj doista primjera. Možda najneočekivaniji izvor, barem za mene osobno, su bila istraživanja vojske, što sovjetske, što američke. Sovjeti su, pogotovo u drugoj polovici 20. stoljeća, odlučili vidjeti da li je možda ubojitije oružje. Nisu imali nikakve promjenite namjere da bi oni spojili znanost i duhovnost, nego su čisto htjeli vidjeti granice ljudskog uma, odnosno da vide da li je možda efektnije oružje od bilo kojeg projektila. I tako su istraživali gledanje na daljinu i potvrdili ga, da ja mogu stajati ovdje i vidjeti u potpunosti šta se događa izvan ovog studija ili kod mene doma, čisto projekcijom svog uma, jer je moj um dovoljno fokusiran. Utjecali su na druge ljude s kojima nisu bili niti u vizualnom, niti u audio, niti u bilo kojem drugom kontaktu, i u trenutku kad se vršio neki utjecaj, taj čovjek koji je bio receptor je reagirao, u trenutku kada nije, oni su snimali njegove moždane valove, nije ništa reagirao. Dakle, vrlo je jasno povezana, vrlo jasno su bili ljudi povezani, odnosno mogućnost fokusirane misli je bila izmjerena i potvrđena. Amerikanci su pak 93. Napravili eksperiment gdje su uzeli bris od ispitanika i odveli ga u drugu prostoriju i ispitanika izvrgavali raznim stimulansima gdje on reagirao ili sa uzbuđenjem ili sa nervozom ili sa bijesom, i gdje su oni mjerili, ja ne znam točno kako moram priznati, ali gdje su mjerili reakcije DNK u tom brisu, i bris je reagirao jednako kao i taj čovjek. Dakle, čovjeka su izložili nečem, a nešto što je bio njegov dio je reagiralo na jednaki način. Dakle, jednako je reagiralo, što opet potvrđuje tu ideju spojenosti, odnosno da taj prostor koji se nama čini da nas dijeli, izgleda da ovaj stol koji je tu pred nama, da nas možda toliko ne dijeli koliko nas spaja. Postoje još jako mnogo primjera, ali bojim se da misija nema dovoljno. Inače, po pitanju parapsihologije, što je također jedan pomalo nespretni naziv za tu disciplinu koja se bavi zapravo izmijenjenim mogućnostima i stanjima svijesti, ona je i sama uvijek nekakva na rubu legitimiteta. Međutim, obično će fizičari reći da su nekakvi ti fenomenalne lokalnosti, kvantne spregnutosti ograničeni na svijet subatomskih polja i čestica, dok u ovom našem makrosvijetu, kao što vidimo, sve funkcionira drugačije. Međutim, upravo ta parapsihološka, nazovimo, istraživanja su pokazala da svi ti isti fenomeni iz tog polja sitnosti na neki način se događaju i ovdje kod nas. Međutim, ima još pokazatelja koji mogu ukazivati na neku međupovezanost. Poznato je da su razni ezoterici znali govoriti kako govore, tako dolje. Ne znam točno što im je to značilo. Nešto jest. U svakom slučaju, osnovni problem
je, dakle, između ostalog slučaj ili namjera, ako je svijet doista nasumičan, slučajan, mehanički, to je bio recimo svijet kakav znanost prikazuje, duhovnost pak mu daje nekakvu svrhu, cilj, plemenitost i naravno za svoje teze nalazi i potvrde. Pa kada pričamo o smislenosti i svrhovitosti u svemiru, mnogi će pokazati na bilo koju životinju, kompleksnost njenih organa i slično, tu već ulazimo na sklisko polje debate oko teorije evolucije. Međutim, koji su to momenti koje bi mogli istaknuti u kontekstu međupovezanosti, u kontekstu svrhovitosti, smislenosti stvari i svemira oko nas? Pa bilo je puno eksperimenata koji su prikazali puno prirodnih pojava, zlatni rez na 600 različitih načina, u 600 različitih oblika u prirodi, pokazuje da na neki način postoji, izgleda neki cilj, odnosno nekakva svrhovitost, odnosno nekakva namjera u kreaciji sama, odnosno da se nije jednostavno tek tako slučajno dogodio ovaj svijet, jer ne bi bilo toliko koincidencija. Ali u samim znanstvenim istraživanjima postoji nekakav implicitni red stvari, dakle postoji tendencija da se same čestice ponašaju nekako svrhovito i svjesno. I da je pretpostavka onda da to mora stvoriti također jedno takvo stvorenje. I meni se čini da je to moment u kojem se znanost i duhovnost još više isprepliču danas. Nisam siguran da je to moment u kojem se religija i znanost isprepliču, jer mislim da ovdje se potvrđuje postojanje Boga, odnosno postojanje nekog kreatora, ali koji, za razliku od brojnih religijskih objašnjenja koja su da bi nam približili Boga, antropomorfizirali zapravo Boga, pridajući mu dakle ljudska obilježja. Bog kakav doista postoji, izgleda da nema nikakva, nije ljuti se, nije ljubomoran, nema veliki ego pa će nekome nešto napak ostati. Dakle, brojne svjetske religije, odnosno manje više sve velike svjetske religije su pridavale Bogu ljudska obilježja. Nekako se sada čini ispravnim da smo umjesto toga što smo Bogu trebali prijati ljudska obilježja, zapravo sebi trebali prijati božanska obilježja. Dakle, ona rečenica stvorio nas i na svoju sliku i priliku je točna, ali smo mi zapravo promašili smjer kako trebamo razmišljati o njemu, odnosno o sebi, i zapravo se pokazuje da mi imamo mogućnost sve prisutnosti, da mi imamo mogućnost na neki način sve znanja, jer se u određenim trenucima možemo spojiti sa nekom matricom znanja, matricom informacija, gdje možemo saznati doista sve i svašta, odnosno da budem precizan, određeni ljudi to mogu, gdje možemo doći do različitih informacija, sve mira u smislu da možemo osjećati taj mir koji se obično pripisuje Bogu. Dakle, sve one Božje epitete zapravo bismo trebali pripisati čovjeku. Na kraju krajeva i Bog je samo riječ, s obzirom da neki antropolozi poput Jeremija Narbija zapravo su bili iznenađeni da postoji neki vid inteligencije i komunikacije. Oni su nazivali svoje knjige i svoje ideje, davali su naslov inteligencija u prirodi, neka inteligencija u pozadini stvari i slično. Na kraju krajeva i James Lovelock je odjednom počeo razmišljati o zemlji kao inteligentnom sustavu i slično. Drugim riječima, ta inteligencija koja iza postoji, svijest, moguće je da se može znanstvenim rječikom zvati jednostavno inteligencija ili svijest, ako je nekom pomalo strani naziv Bog, s obzirom da između znanosti i duhovnosti uvijek je taj terminološka barijera ogromna i neprekidno iskače van. Mislim da sam naziv nije toliko bitan. Mi možemo nazvati univerzalnom inteligencijom, kao što se često zove, ili nekakva svjesnost ili Bog. Mislim da je poanta da polje, ideja, matrica, kako polje, god. Matrica može. Sve na neki način stoji. Poanta je da nešto postoje. Sad, kako će to neko nazvati, mislim da to ovisi o osobnim preferencijama. Što bi uopće bilo približavanje znanosti i duhovnosti, taj pojam koji se zadnjih godina sve češće čuje, možda sve ona aktivnost duha će se posljedice mogu izmjeriti ili pokušaj znanstvenog dohvata ili barem naslućivanja onog što je onkraj granica materijalnog svijeta. Giuliano Marinković. Istočne tradicije duhovnosti njeguju ideju o univerzalnoj povezanosti svijesti, prirode i kozmosa. Najnovija istraživanja namjere i svijesti te koncepti kvantne nelokalnosti, reakcije između čestica koje naizgled nisu povezane, proširili su znanstvene vidike. Mnogi znanstvenici diljem svijeta dolaze do zadivljujućih spoznaja u suvremenim pokusima koji približavaju naizgled suprotstavljene filozofije znanosti i duhovnosti. Primjerice, dr. Rolin McCreighty, voditelj istraživanja veze između srca i svijesti u institutu HeartMath u Sjevernoj Kaliforniji. In fact, we can measure the field of the heart many feet outside of the body.
Polje srca možemo izmjeriti čak i na udaljenosti od nekoliko metara od tijela. Sigurno je da takvo polje može doprijeti i do mozga, pa možemo mjeriti njegove učinke. Srce zaista komunicira s mozgom putem tog energetskog ili magnetskog polja i utječe na neurone. Nakon svakog otkucaja srce pošalje jak pritisni val kroz arterije koji utječe na stanice. Kada taj pritisak stigne do mozga, usklađuje sve neurone, pa utječe na percepciju i sam mozak. Najutemeljenije znanstveno istraživanje koje dokazuje da postoji inteligencija srca jest istraživanje intuicije. Ono pokazuje da srce može predvidjeti buduće događaje s velikim omjerom vjerojatnosti. Primjerice, vozimo auto i odjednom odlučimo usporiti ili krenuti drugim putem. Nakon toga saznamo da bismo bili upleteni u prometnu nesreću da to nismo učinili. Zanimljiva istraživanja o altruizmu i ljubavi provodi Merlin Schlitz, potpredsjednica Odjela za istraživanje i obrazovanje u Institutu noetičkih znanosti. Zanimalo me, pridonosi li pružanje ljubavi našem zdravlju i dobrobiti nas samih? Tomu nas možda poučavaju duhovni, religijski aspekti naše kulture, ali ne i naš obrazovni sustav. Proučili smo mnoštvo različitih pristupa o tome kako otvaramo srce drugoj osobi. Istraživali smo mogu li iscijelitelji stvoriti fiziološke promjene u osobi s kojom su bili u paru. U preko 14 formalnih pokusa koje smo proveli u laboratoriju, pronašli smo statistički važne razlike u fiziološkoj aktivnosti ispitanika, na koju je djelovao iscijelitelj u usporedbi s kontroliranim uvjetima kad iscijelitelj nije slao takve namjere. Napravljeno je oko 150 istraživanja o liječenju na daljinu različite kvalitete. Elizabeth Targ bila je klasični psihijatar i radila je u Kaliforniji. Okupila je različite iscijelitelje iz svih dijelova Amerike, od tradicionalnih kršćanskih iscijelitelja do indijanskih šamana. Nakon višemjesečnog trajanja programa utvrđeno je da su se oni pacijenti za koje su se ti iscijelitelji molili polagano oporavljali. Otkrili su da je molitva bez ikakve sumnje u velikoj mjeri utjecala na zdravstveno stanje pacijenata, bez obzira što pacijenti nisu znali da se za njih moli. Ako imamo skupinu ljudi koji zajedno mogu postići srčanu koheziju, onda oni mogu stvoriti skupno srčano polje. Jedna od dobrih strana te pojave je da možete postići veći intenzitet namjere. Najveći uspjeh koji proizlazi iz toga je da skupina može bolje upravljati svojim postupcima. To je najveći dar koji možemo dobiti otkrivanjem inteligencije srca. Iz osobnog života možemo ukloniti stres. Praktični dio istraživanja odnosi se na poboljšanje naših odnosa i svakodnevnog donošenja odluka. Pomaže nam u očuvanju energije, čuva nas od bolesti od kojih ne moramo nužno oboljeti ako upravljamo svojim osjećajima. Upravljanje vlastitim emocijama ima najveći utjecaj na vlastito zdravlje. Znanost sve više dokazuje da je srce dom našeg duha i više razine svijesti. Jer Lyons godinama istražuje izmijenjena stanja svijesti i tehnike iscjeljivanja. Znanje je prikupljao iz izvornog američkog šamanizma, to jest od Indijanaca iz plemena Hopi. Mislim da je najviše stanje izmijenjene svijesti i spoznaja naše božanske prirode. Spoznaja da predstavljamo biće koje u sebi ima moć ljubavi, snage i stvaranja. U staroj kršćanskoj tradiciji postoji mnogo priča o svecima i prorocima koji su doživjeli prosvjetljenja i mistične doživljaje. Prema mojem iskustvu, oni su doživjeli najviši stupanj izmijenjenog stanja svijesti. Bog u svojoj biti prenosi ljubav, milost, on je utjelovljenje ljubavi. Život zna biti težak i okrutan, pa u sebi nosimo mnogo boli. Kad je netko silno bijesan jer se primjerice posvađao sa susjedom, taj se bijes godinama taloži i truje stanice tijela. U 40 ili 50 godina taj bijes može izazvati rak, tumor na mozgu, može pokvariti vid, zgrčiti stanice. Veoma je važno otpustiti taj bijes i vratiti se ljubavi, čime se približavamo Bogu, a to je najviše stanje izmijenjene svijesti. Nizozemski kardiolog Pim van Lommel posvetio se istraživanju iskustava bliskih smrti kod ljudi koji su preživjeli zastoj srca. Autor je mnogih znanstvenih studija o odnosu svijesti, mozga i smrti.
Tražili smo objašnjenje za iskustva s ruba smrti u dosad najvećem znanstvenom istraživanju. Moguće je dokazati da postoji stanje pojačane svijesti koje uključuje sjećanje iz ranog djetinjstva, identitet i izvantjelesnu percepciju beživotnog tijela gledanog s visine. Moguće je dokazati da za to vrijeme u kori mozga nije bilo nikakve aktivnosti, što znači da svijest nije vezana uz tijelo i da je uvijek svugdje oko nas. Tijekom tih iskustava možete sresti preminule članove rodbine i svjetlosno biće. Neki osjete kako im se vraća životna snaga i pred očima im se odvrti cijeli život. Svaka misao, riječ i događaj, uključujući i svijest o posljedicama koje su donijeli vama i drugima. A onda se morate vratiti u svoje tijelo jer još niste ispunili neku zadaću. Smrt je kraj našeg fizičkog tijela, ali ne i kraj naše biti, onoga što jesmo. Svijest se nalazi u višoj dimenziji izvan vremena i prostora. To je nešto poput polja vjerojatnosti u kvantnoj mehanici. According to the evidence of all of these frontier scientists, sudeći prema svim tim dokazima rubnih znanstvenika, svi smo mi povezani. Naša tijela razgovaraju s nama i svijetom putem frekvencija. Imamo istovremenu vezu sa svim stvarima na svijetu. Ljudske su sposobnosti mnogo veće nego što nam je to ikada rečeno. Imamo mogućnost doći do tih informacija. Mi nismo sami, dio smo velike cjeline. Istinska mudrost počiva u srcu. To je živ, inteligentan dio našeg bića kojemu možemo pristupiti. Ako je srce najjače magnetsko središte u ljudskom tijelu, onda će ono imati i najjači utjecaj na kvantno polje. Naime, psihokinetički se događaji uglavnom zbivaju na razini kvantnog polja. Čak i intuicija, kvantno polje nije statično, nalazi se na živoj, inteligentnoj razini. Znanost je nastojala istražiti fizički, materijalni aspekt izvanjskog svijeta. To smo veoma dobro istražili. No istodobno smo zapostavili i okrenuli leđa svojem unutarnjem iskustvu i to zato što ga nismo mogli lako istražiti. Mi smo biološko-kemijska bića u složenom, multidimenzionalnom, nelinarnom sustavu. Mnogo od ovih zamisli i teza prije 20-30 godina bi bile potpuno neprihvatljive. Ja naravno to ne znam, tad sam bio premali, ali neki stari ljudi s kojima sam razgovarao zadnjih nekoliko godina su mi znali reći da je neko 70-ih ili 80-ih spomenuo utjecaj emocija ili slično na ozdravljenje. Ne bi baš bio dočekan. Dobro, međutim, danas je to već praksa, nešto što je postalo dio opće prihvaćenog znanja i slično, pa tko zna gdje je tome kraj. U svakom slučaju, u kom opsegu i smislu možemo govoriti utjecaj emocije psihičkog stanja na nas i kakve zaključke s toga možemo izvući? Pa čini mi se da već i službena medicina prihvaća da ako želimo ozdraviti, dakle kad već razvijemo neko oboljenje i ako želimo ozdraviti, da je, ne znam, neutralizacija stresa jako bitna, podrška okoline, osjećaj ljubavi prema sebi, prema drugima, dakle generalno jedno pozitivno ozračje. Pa je onda nekako meni se čini logičan zaključak da ako je pozitivno ozračje bitno za ozdravljenje, da je možda negativno ozračje, dakle negativno unutarnje ozračje, mržnja prema sebi, osjećaj kompromitiranja ili čak kao što je u jednom prilogu rečeno, neizražavanje svojih emocija, meni se čini da je to ključno za razvoj bolesti. Ja bi u principu izdvojio ta dva glavna uzroka. Jedno je kompromitiranje. Dakle, situacija kada mi prihvaćamo neke odnose koji su ispod naših minimalnih zahtjeva. Drugim riječima, ja prihvaćam biti u nekom prijateljskom ili ljubavnom ili čak poslovnom odnosu koji ne zadovoljava niti moj krajnji minimum. Dakle, minimum onoga što ja mogu dati, ja to jednostavno ne primam sa druge strane i na neki način se tako kompromitiram. Dakle, ja ulazim i ostajem svjesno u nekom odnosu koji je kontra mene, koji mene ne može zadovoljiti. I meni se čini da kad se stvara takva energija, kad se stvara ta negativna energija koja ide kontra nas, da je onda sasvim logično da i mi u svome tijelu stvaramo nekakve negativne stanice koje se bore kontra nas. Čini mi se da će to biti sasvim normalno. Danas je to možda malo nategnuto, odnosno malo pre neuobičajeno razmišljanje. Isto kao što su ova razmišljanja bila neuobičajena prije 20 ili 30 godina. Ali mislim da će za nekih 5 ili 10 godina sasvim uobičajeno biti da kada dođemo kod doktora i pokušavamo analizirati kako se razvilo određeno oboljenje, da nas umjesto toga da nas pita jeste li pušili, jeste li zdravo jeli na onaj klasičan način, kako ste živjeli,
šta ste osjećali prema možda sebi? Možda ćemo doživjeti to vrijeme da nas doktor ponudi cigaretu. Možda ćemo doživjeti. Pa najmo u čemu je stvar. Ako nas to usrećuje. Najmo u čemu je stvar. Meni se čini da je jedna misao koja nas negira, jedan osjećaj koji nas negira, dakle jedan osjećaj vlastite nevrijednosti ili mržnje ili ravnodušnosti čak, da je to neusporedivo štetnije od dvije kutije cigareta dnevno zajedno sa litrom gaziranog pića i 12 prženih šnicli na starom ulju. Obično se o tim stvarima govori kao da su kancerogene ili ne znam šta, ali meni se čini da ne samo što rade naše psihe, nego baš što rade naše tijelo. Meni se čini da ta jedna emocija ili jedan osjećaj kompromitiranja ili jedna gesta koju mi doista negiramo sebe, da će našem tijelu, ne samo psihi, napraviti puno veću štetu nego sve ovo zajedno. Najbolji primjer za to upravo često se može naći u literaturi, a to je pitanje francuske kuhinje koja je uvjerljivo najštetnija po svim parametrima i vječni misterij kako to da su Francuzi vitki, dugo živući, sretni, a jedu takve stvari koje kad bi ih neko u Americi pojeo s mjesta bi se udebljio ili slično. Naravno, odgovor u tome što uopće tako su ponuđeni odgovori vjerojatni, da Francuzi jednostavno ne vide u tome ništa zla. Oni uživaju, to je stvara sreću, jedino mi najveći neprijatelji kao neki teški sirevi, hrane i tako postaju prijatelji njihova tijela. U biti tu pričamo onom klasičnom konceptu um, materija koja je podložna umu, ako se uopće to dvoje može odvajati. To točno izgleda da je puno bitnije što mi mislimo o onome što radimo nego što doista radimo. Dakle, drugim riječima, ako čak možemo i primjer cigarete, što je možda još radikalni primjer, ako mi prihvaćamo tu svoju naviku i na neki način ipak uživamo, neće nam koristiti. Dakle, odmah da budemo neće nam koristiti, ali neće sudjelovati u razvoju nikakve bolesti. To je definitivno. Ali ono što hoće, ako se mi grizemo radi toga, ako mi ne prihvaćamo tu svoju ovisnost, ako se mi borimo i ne uspijevamo i ako smo svjesni da je to nezdravo i mislimo da je to nezdravo za nas, onda itekako hoće. Ali ne zato što je cigareta sama nezdrava, nego zato što je ta naša misao o toj nezdravosti toliko zapravo toksična. Drugim riječima, ako pojedete jedan red čokolade i uživate u tom redu čokolade, ona će vam dati najljepše moguće stvari koje vam čokolada može dati, povećat će vam sve što vam treba povećati, dakle serotonin i sve ostalo. A ako se grizete zato što ste pojeli jednu kockicu čokolade, ona će u vama stvoriti doista toksične senzacije i opet se neko pokazuje da je puno bitnije ono što mi mislimo. Da to je isto zapravo priča o placebo. Ništa se tu zapravo ne razlikuje s obzirom da ljudi koji kruži na predođu da je placebo nekakav osjećaj koji čovjek ima da mu je bolje. Međutim, radi se o tome da se zaista mijenjaju stvari na simptomima. Naravno, placebo je danas opće prihvaćeno u testiranju lijekova, a ništa to drugo nije nego uvjerenje da neka tableta i zapravo pitanje koliko u stvari lijekovi pomažu, koliko To je možda tema za neku drugu emisiju, jer farmaceutska industrija je dovoljno velika i zakučasta, tako da se... Svejedno, meni se ipak čini da ako placebo toliko radi i takve efekte pokazuje da je zapravo pravo čudo da niko nije krenuo baš u tome smjeru i slično. Mislim da su krenuli, mislim da ima jako puno ljudi koji su svjesni da je puno bitnije da ti pacijentu daš tabletu koja može biti doista ništa, ali ako on vjeruje da će ta tableta njemu pomoći, da je ta misao da će ta tableta njemu pomoći ili da će ta čokolada napraviti nešto dobro ili da ta cigareta nije štetna, odnosno da nije primarno štetna, da je puno bitnije ono što on misli o sebi, ono što on misli o drugima, da li on osjeća ljubav prema sebi, da li on osjeća mržnju ili ravnodušnost prema sebi, taj osjećaj će obojati sve ostalo što mi radimo. Kad ste pisali ovu knjigu Škola života, koji dio ili koji segment ili koju cjelinu ili u kom smjeru ste od te silne količine tema krenuli? Što bi bili ti razredi u školi života da nas nauče ono nečem pametnom? Pa, konkretno kod teme zdravlja, umjesto ovog slavlja klasičnog zdravog života, dakle, nekakve zdrave, izbalansirane... Taj zdrav život, trči, teretana. Ja mislim da nije dovoljno koristan. Mislim da, svjesna sam da to cijelu industriju koja se tiče vježbanja i zdrave prehrane bi zapravo bacila u koš. Danas je zapravo jako teško biti zdrav. Teško je zdravo misliti o sebi i svijetu, to je točno. Teško je zdravo misliti o sebi i zdravo osjećati sebe i svijet, ali ne znači da nije moguće. To je lijepa vijest. To što je nešto teško ne znači da bi trebali odustati od toga. To što je nešto teško ne znači da nije lako. Ne znači da se ne isplati zapravo tome posvetiti svoj život. Jer iskreno ja ne vidim bolje stvari koje mi možemo raditi sa sobom osim učiti i ljubiti sebe i druge na pravi način. Mislim da to ne rađa nikakvu narcisoidnost i egoističnost, nego upravo suprotno cijenje svojih vrlina i onoga što mi jesmo, kako bismo mogli i nadvladati svoje mane, a i drugima dati ono najljepše od sebe. Po čemu se ova knjiga razlikuje od vaših prethodnih knjiga? Ova konkretno je najviše orijentirana na praksu. Meni se čini da većina knjiga iz područja duhovnosti spada u nešto što zove mehanička duhovnost. Dakle, one govore što se treba napraviti bez da govore kako to napraviti. I mislim da
tako na neki način čak i varaju čitatelja, jer mi svi znamo da treba biti prisutan u sadašnjem trenutku, da treba osjećati ljubav prema sebi, da treba otpustiti prošlost, da se ne treba brinuti u vezi budućnosti, da treba nadvladati strahove. To je jasno. Što treba napraviti je vrlo jasno, ali kako to napraviti je u principu pitanje gdje se lome koplja i neki autori jednostavno prešute to pitanje. Oni misle da je to stvar odluke. Pa jednostavno osjetite ljubav prema sebi, kao da smo mi neki strojevi pa možemo upisati naredbu i eto, ja ću osjetiti ljubav prema sebi ili biti prisutan u sadašnjem trenutku. To jednostavno ne ide tako. Ono što se meni čini da je škola života uspjela i što nekako njezin uspjeh pokazuje, jest da je ta praksa uspjena, da smo uspjeli praksu prikazati na taj način da doista bude prihvatljiva i da doista funkcionira, da su ti alati kojima mi možemo pročistiti svoje srce i usmjeriti um doista na jednostavan, a ne zaglupljujući način objašnjeni. Dakle, svakako ne podcjenjujem inteligenciju čitatelja, ne podcjenjujem njihovu životnu ambiciju, što mislim da je jako bitno. Govorimo o zapravo našoj svemoći, da kontroliramo svoj život i usmjerimo ga u kojem god smjeru hoćemo, ali na doista praktičan način, i vjerujem da zato ljudi reagiraju puno više nego na prijašnje knjige. Da se vratimo malo na temu medicine, koji primjer je mogli potkrijepiti eventualnu tezu da danas komplementarna medicina ima svoj nekakav uzlet, da možda sve većim dijelom, da upotrijebim ružan izraz, tržišta bolesnih dominira. Imamo li nekih primjera gdje oni polako dobivaju jednako legitiman? Pa mislim da čak i službena medicina polako počinje priznavati da liječenjem isključivo tijela ili čak prvenstveno tijela zapravo nećemo uspjeti napraviti sve što trebamo napraviti. Mislim da polako čak i službena medicina počinje prihvaćati da možda uzrok u nekim problemima na tijelu nije na tijelu, nego je ili u osjećaju kompromitiranja, kao što smo već rekli, ili u neizražavanju emocija. Naime, jedno od poglavlja, cijelo ogromno poglavlje u knjizi se tiče uobičajenih zabluda u svijetu duhovnosti. I jedno od uobičajenih zabluda se veže za pozitivne i negativne emocije, gdje se pozitivne smatraju one koje su ugodne, dakle sreća, radost, ushićenje, a negativne one koje su neugodne, bijes, mržnja, ravnodušnost. Meni se jednostavno ne čini tako. Mislim da su pozitivne one koje smo uspjeli izraziti, a negativne one koje nismo uspjeli izraziti, zato što one koje uspijemo izraziti mogu pozitivno djelovati na nas, a one koje ne uspijemo izraziti negativno djeluju na nas. Znam da je to brojnim ljudima šokantna teza, ali mislim da će neizražena radost negativnije djelovati na nas nego izražen bijes. Jer tek kad logično da nam je svima lakše i ljepše osjećati radost nego bijes, to je sasvim logično, ali ako želimo gledati što će pozitivno utjecati na nas, što će pozitivno utjecati na naš dojam i osjećaj života i osjećaj sebe, svakako će to biti izražen bijes, nakon čega mi možemo shvatiti zašto smo uopće bijesno reagirali i eventualno promijeniti te obrasce razmišljanja ili doživljavanja svijeta radi kojih reagiramo bijesno. Ako ga ne izrazimo, ako ga negiramo, jednostavno ništa korisno nismo napravili u prilogu. On će se pretvoriti u kvrgu u našem tijelu. On će se pretvoriti u kvrgu u našem tijelu, da. Zajedno sa kompromitiranjem, mislim da je to najbrži način zapravo uništavanja sebe. Od tuda je ova teza, umjesto zdravog duha u zdravom tijelu, zdravo tijelo u zdravoj duši. Pa točno, da. Mislim da se prvo trebamo brinuti za svoju dušu, odnosno za svoje unutarnje stanje, a onda će se tijelo na neki način samo pobrinuti za sebe. Rađeni su brojni testovi da li postoji razlika između situacije kad mi vizualiziramo da trčimo ili vizualiziramo da uživamo ili doista uživamo. Naše tijelo to ne razlikuje. Dakle, kad mi doista u sebi osjećamo užitak u vezi bilo čega, naše će tijelo uživati. Ono će stvarno i na biokemijskoj razini, ono će stvarno uživati. I meni se čini da se puno više od svog tijela doista trebamo pobrinuti za svoj duh. Na neki način je apsurdno što će ljudi trčati doktoru i pit 500.000 stvari samo zato što vide prvu diskoloraciju na koži, a osjećaj praznine će prihvaćati kao da je to nešto normalno. Dakle, 10 godina praznine, nema veze, i onak se svi ljudi osjećaju prazno i nezadovoljno, ne mora se brinuti. Da, ne mora se aktivirati oko toga. To nije problem. Kako nije problem? Mislim, šta smo došli ovdje da jednostavno pustimo život da nam prođe kroz ruku. S druge strane, često puta se sjetim jedne male vijesti iz novina još prije puno godina, upravo na tragu ovog, o ljudima koji su vježbali mali prst, koji ga nisu vježbali, koji su zamišljali da ga vježbaju, naravno rezultat je bio očekivan. I vježbači i zamišljatelji vježbanja su imali jednako razvijen mišić, razlika je bila vrlo mala i slično. Tu i dalje opet pričamo o prevlasti tog uma nad nekakvom materijom, uvjetno rečeno. Međutim, priča ne završava na tome. Pričamo o jednoj univerzalnoj komunikaciji koja se uopće ne odvija i inteligenciji koja nije vezana uz neurone, uz mozgove i slično. Tome najbolje svjedoči razni vidovi komunikacije sa, kao prvo, biljkama koje znamo nemaju niti neurone, niti mozak,
a onda čak i sa nekakvim tvarima oko sebe od kojih se nekako prijemčivijom za komunikaciju, barem da je pokažu u uzvratnom smislu, više nego kamen, pokazala voda. Pa možemo na ovom mjestu se podsjetiti stvari o kojima već bilo riječi, znači svi ti efekti vezani uz biljke i vodu, što nam zapravo oni mogu poručiti u kontekstu, neki od njih su znanstveni, neki su poluznanstveni, kako god da ih nazvali. Pa, mislim da većina naših gledatelja to zna, ali nije loše podsjetiti ne samo na te eksperimente, nego i možda na njihove implikacije. Masaru Emoto je najpoznatiji po tome što je na neki način vodu tretirao riječima ili muzikom ili nekakvim izjavama i onda nakon toga zaledio i slikao kristale. I u principu je pokazano da ona voda koja je tretirana s riječima ljubavi, prihvaćanja, koja izražava na zahvalnost, da ona razvija prekrasne, pravilne, heksagonalne kristale koji još nekako posebno zrače, dok ona neka druga čaša vode ili boca vode koja je tretirana sa mržnjom i negativnošću i govorili su joj da je odvratna ili ne znam kakva, je razvijala ružne, razlomljene kristale. Doduše, najgore su prošle boce ili čaše vode koje su apsolutno ignorirane. Sličan eksperiment izveden i u jednoj japanskoj školi sa dijelama riže i u brojnim navratima i sa raznim drugim biljkama koje ako su tretirane sa ljubavlju lijepo rastu, ako su tretirane sa mržnjom slabije rastu, ali ipak rastu, a opet najgore prolaze one koje su... Na koje nitko ne obraća pažnju. Na koje niko ne obraća pažnju i to nekako povlači za sobom pitanje, s obzirom da mi jesmo dobrim dijelom sačinjeni od vode, a s obzirom da ona očigledno reagira na ono što mi mislimo o sebi ili ono što govorimo o sebi, na neki način kad se ignoriramo, odnosno kad ignoriramo svoje najintimnije, najljepše strasti, načine našeg uživanja, odnosno odnos prema sebi, kad uopće sebe ne percipiramo u vlastitom životu, nego jednostavno odrađujemo život, to je nekako najbrži način, ne samo da se fizički zapustimo, lako za fizičko zapuštanje, nego da se duhovno zapustimo i zapravo da umiremo polako iznutra. Također, treba reći da niti ove spoznaje koje govore o djelovanju primjerice na vodu raznim stimulansima, pokazuju nekakvu inteligenciju u svijetu. Najzanimljiviji primjer je bio voda koja je bila izložena zračenju televizora ispred kojeg su sad oni koji nas gledaju. Ta voda baš nije bila jako lijepa kristal. Međutim, ipak je zanimljivo kada su bili dokumentarni filmovi na televiziji. Točno. Voda je svejedno imala lijepe kristale, kao da razlikuje čak i sadržaj. Dakle, nije tu riječ samo o zračenju, nego nekakvoj vrsti informacija koje prodiru i koje mogu biti, znači, životno podržavajuće ili pak životno nepodržavajuće, recimo da bi to bila gruba podjela stvari. Pa, mislim da je to sigurno šokantno za brojne ljude, da će čaša vode reagirati na to da li je neki lijepi dokumentarac o prirodi gdje se govori o prirodnim ljepotama neka muzika. Pa, recimo na heavy metal muziku nije baš najljepše reagirala, dok je na nekakvu klasičnu, harmoničnu, lijepu, finu muziku. Dakle, opet nije stvar. Znači da neće tijelo ne može reagirati na heavy metal ako istinsku radost mu nosi u tijelo. Ja bih složio, ako je ta osoba istinski uživa u tome. Ako ima program u sebi da voli heavy metal. Apsolutno. Inače, kad se sretnu mehanička stvarnost i na prvi pogled se čini da pobjeđuje mehanička stvarnost, da je svijet pretvrd da bi se na njega djelovalo. Ipak, brojni primjeri od kojih su neki spomenuti, a neki će tek biti spomenuti, pokazuju drugačiju sliku. Materija utječe na materiju s izravnim sučeljavanjem sila. Istovremeno, um doživljavamo kao nešto intimno i subjektivno. Njegovo postojanje obitava u nekom tajanstvenom metasvemiru. Primjer sukoba između mehaničke stvarnosti i uma vraća nas u 18. stoljeće. Naime, u to doba početkom 18. stoljeća je jako popularan pokret sekte katolika koji su se nazivali jansenisti. Bio je jako popularan u Francuskoj i 1727. godine jedan od čelnih ljudi, to je ljudi koji su bili kao istaknuti opat njihov, François de Paris, je umro i on je pokopan je na tom župnom groblju i naravno odmah su se okupili vjernici na tom groblju i svjedočili su ogromnom broju isceljenja od svih čitavog niza i teških bolesti i lomova i fizičkih čak deformacija. No zanimljivije od toga je bilo što su se pojavljivali također u tom mnoštvu ljudi koji su spopadali grčevi, konvulzije. Ne? Oni su ih nazvali tada konvulzionisti i zanimljivo je da u toku tih grčeva, u toku tih konvulzija, ti ljudi su bili naprosto neranjivi, nesagorivi, dijelom i vidoviti, a neki su i levitirali. I rađen je čitav niz opita, pokusa, naravno, primjerenih ono u dobu, gdje su ti ljudi podvrgavani nezamislenom spektru mučenja, udaranja i lupanja.
Na mjesta okupljanja jansenističkog pokreta poslani su istražitelji Rimokatoličke crkve u namjeri da sva čuda prikažu kao lažna. Međutim, član Pariškog parlamenta, Louis Montgeron, osobno je svjedočio velikom broju fenomena pa ih je počeo i zapisivati. I jedno od zapisanih je fascinantno bilo da je jedna djevojka stala u zid i jedan od jačih ljudi iz gomile, ljudi koji su tamo bili, uzeo malj težak 15 kg i mlatio je 100 udaraca po trbuhu. Ne? I da se uvjeri u cijelu tu priču, kad se ona odmaknula od tog zida, na mjestu gdje ona stala, po kamenu koji je primao preko nje udarce, je on uzeo taj isti bat i lupio još jedno 20 puta i nakon 25. udarca taj kamen izletio van i pao van. I davili su ih i uništavali su ih s vatrom. I, u svakom tom slučaju oni su bili apsolutno neozlijeđeni i nedotaknuti. I, bilo davljenjem, bilo kakvim predmetima. Jednom čovjeku su prislonili željezno svrdlo na trbuh i udarili maljem, to svrdlo lupali. Isto se ništa nije dogodilo. I zanimljivo je to zato što je to bilo pred ogromnim brojem ljudi. Apsolutno se zaobilaze svi zakoni prirode i smatra se kao da neki način su oni uz pomoć uma, možda i kolektivnom određenom kolektivnom sinhronicitetom uspijevali totalno zakone fizike izvrnuti i u stvari kora su prešli ili u novu dimenziju ili u novu stvarnost ili u nekakvu drugi aspekt funkcioniranja. Ne? U 19. stoljeću poznati primjer trijumfa nad materijom odnosi se na levitacije britanskog medija Daniela Douglasa Homa. Njegove čudesne sposobnosti otkrivene su dok je održavao spiritističke seanse. Tijekom 1960. pozornost znanstvenika zaokupila je Ruskinja s izuzetnim talentom. Nina Kulagina pomicala je predmete snagom volje u kontroliranim laboratorijskim uvjetima. Za čuda današnjice potrebno je samo skočiti do Indije. Pa 2002. godine sam ja u sklopu mog bavljenja s alternativnom medicinom i duhovnim nekakvim stremljenjima odlučio otići u Indiju i otišao sam baš kod Sai Babe jer sam par mjeseci prije toga čuo od puno ljudi zanimljive stvari koje se tamo događaju. Opet sam se iznadio nekim konkretnim manifestacijama. Jedna najupečatljivijih je bila kad je Sai Baba, ja sam sjedio otprilike, ja ne mogu to objasniti, nego recimo meni 20 cm pred očima je bukvalno iz njegovog dlana materializirao određenu količinu, recimo punu šaku bi rekli tog vibutija, tog praha. Sad ja nisam vidio nikakve cijevi, bilo mi je dovoljno blizu da moram reći da je on to materializirao. Ne mogu nikako drugačije objasniti, a nisam bio ni hipnotiziran, niti sam bio u nekakvom transu, niti se to tamo postiže i stremi tome. A još zanimljiv aspekt toga je bio koji može govoriti čak o nekakvom kolektivnom ili nekakvom općem zaobilaženju tih materijalnih fizikalnih zakona je u gradiću dole je pored 100 km od Whitefielda gdje je baba, postoji dva medaljona koja puštaju, ja bih to nazvao kao nektar, to jest tekućinu koja je slatkasta, gusta tekućina kao sirup zlatne boje, gdje imate vi čak priliku kad dođete dole da vam oni stave taj medaljončić 2x2 cm, on nije veći, stave vam u vašu ruku i iz tog medaljona curi cijelo vrijeme ta tekućina. I vi tamo možete stajati 2 sata, ako baš hoćete se uvjeriti, to curi cijelo vrijeme ta 2 sata iz tog malog medaljončića, curi taj nektar i ta tekućina i nakon toga vi sad samo možete reći ok, nešto tu materiju nadvladava. Pojedini znanstvenici, ljudi koji imaju dovoljno slobode duha i dovoljno otvorenost uma da se odmaknu od nekakve dogme gdje pokušavaju vidjeti na koji način funkcionira ta međusobna povezanost između uma materije i jedan od njih je sa krasnom knjigom je Bruce Lipton, Biologija vjerovanja, u kojoj ima čitav niz primjera i znanstvenih objašnjenja o nadmoći uma nad materijom. Evo, u zadnjih nekoliko uvijek vrlo dragocjenih minuta i nekako kraćih nego ove ostale, možda bi pokušaj sažimanja ideje bio od neke koristi. Primjerice, svjedoci smo da barem tako doživljavamo znanost kao nešto što napreduje u 18. stoljeću, 19. 20. Dolaze nove ideje, stare se odbacuju, nešto omekšava, nešto ne. Generalna paradigma doduše ostaje dosta netaknuta, ali ko zna, po rubovima se svašta događa. Može li se reći da je i duhovnost imala svoj uvjetno rečeno napredak? Na prvi pogled mi je to teško zamisliti s obzirom da se duhovnost čini kao da se bavi nečim apsolutnim. Međutim, s druge strane, tumačenja nikad nisu apsolutno, ona su uvijek proizvod ljudi. Pa
kako bismo mogli spomenuti, opisati mogući napredak ili stagnaciju razmišljanja u svijetu duhovnosti? Pa mislim da se nekoliko paradigmi promijenilo čak u zadnje vrijeme. Mislim da je nova koja sada dolazi i nekako se u ovom trenutku se još sramežljivo pojavljuje, a zamijenit će cijeli proces razmišljanja, cijelu paradigmu ideje rada na sebi, tog famoznog svojevrsne new age-erske reakcije na kršćansku ideju da smo mi grešni sami po sebi. Oni pak imaju don da smo na neki način kvarni sami po sebi, da moramo dobro raditi na sebi kako bi eventualno za 10, 15, 20 ili ne znam koliko godina nešto ispalo od nas. Meni se čini da će ta ideja koja definitivno ne funkcionira, jer čim mi počnemo zamišljati i krenuti u susret sa sobom ili u istraživanje sebe od ideje da nešto s nama ne valja, zapravo si time stavljamo uteg od jedno 26.000 kila. To je utkana još jedna ideja koju su Amerikanci saželi u rečenicu no pain, no gain. Znači, izvorna zamisao je bila, ako nije teško, onda nije zapravo niti To nema veze sa realnošću. A ako radimo na krivi način, onda je zapravo jako, jako teško. Kad radimo na pravi način, neke stvari će biti teške, neke ne. Mislim da će ta promjena paradigme toga da za one dobre stvari u životu se treba dobro izboriti, krenuti u to da samo trebamo koristiti prave alate. I onda neke stvari koje su prije bile jako, jako teške, sad će biti puno, puno lakše. Meni se čini da ta nova paradigma koja se sramežljivo pojavljuje u duhovnoj literaturi, ja sam njoj puno pisao, je zapravo ideja savršenosti. Opet znam da će zvučati čudno, ali umjesto toga da polazimo da moramo dobro raditi na sebi da bi nešto ispalo od nas, da pođemo od toga da smo savršeni ovakvi kakvi jesmo. To naravno ne znači da smo najbolji kakvi možemo biti, da smo najbolji na svijetu ili da smo najbolji kakvi mi možemo, da smo ispunili svoj maksimalni potencijal, ali da smo danas točno onakvi kakvi trebamo biti. Drugim riječima, čak i moje mane su zapravo savršene za mene, jer mi savršeno pokazuju šta ja trebam napraviti da bi još više mogao uživati u životu. Što trebam nadvladati da bi još više uživao u sebi. Mislim da će do prihvaćanja sebe, a i svijeta kao savršenog doći kada se promijeni jedna druga stvar u našem razmišljanju, a kada počnemo više razmišljati o onome što štima u našim životima umjesto onoga što ne štima. Većina ljudi i u svijetu duhovnosti, a inače na neki način, kreće od toga da će se intenzivnim bavljenjem problemima zapravo razriješiti nekako ti problemi. Neće. Zato što neće imati niti dovoljno snage, niti mudrosti, niti energije zapravo da uspiju razriješiti te probleme, jer tek kad upijemo i tu snagu, i tu mudrost, i tu energiju iz onoga što već štima u nama i oko nas, mi imamo dovoljno i motivacije i samopouzdanja da se na neki način bavimo sa svim onim što nas u ovom trenutku ometa. Mislim da kad napravimo taj shift, da prestanemo zdravo za gotovo uzimati ono što štima i opijemo se zapravo time i tek tako krenemo u sukob sa nekim manama, da će nam biti puno, puno, puno lakše prepoznati i savršenost tih istih mana. Jer ćemo na neki način imati uzvišenu točku s kojom ćemo i te mane moći gledati kao zapravo nešto što nam pomaže. Dakle, savršenost kao deklaracija da je savršeno sve kako treba biti, odnosno da je sve točno onako kako treba biti, će biti nova velika ideja. Drugim rečima, ping pong loptica je savršena jer je glatka, golf loptica je savršena jer ima rupice po sebi. Uvijek nam omogućuje savršenu spoznaju jednog aspekta života, da. U tom kontekstu, kakve veze primjerice i kakav značaj ima inzistiranje na povezivanju znanosti i duhovnosti i kakvu pouku u kontekstu naše savršenosti ili nesavršenosti možemo iz toga izvući, zbog čega uopće to za vas važna tema? Za mene je važna tema zato što znanost konačno počinje potvrđivati bezbroj ideja iz svijeta duhovnosti i konačno, dok smo, ne znam, prije 2000 godina nismo imali izbora, nego smo eventualno ili vjerovali nekom mistiku koji je, ne znam, 12 godina meditirao na vrhu neke planine, danas taj mistik može sjesti za stol sa jednim od najnaprednijih znanstvenika i zapravo će pričati sa različitih pozicija, ali u istoj stvari i imat će iste implikacije, imat će iste zaključke. Jedan je došao do toga u laboratoriju, drugi je došao do toga u laboratoriju svog unutarnjeg iskustva, ali će imati iste zaključke. Meni je prekrasno da se ta dva svijeta da su se konačno spojila i da na neki način ohrabruju i potvrđuju jedan drugog, jer mislim da taj legitimitet treba duhovnosti, a na neki način osjećaj smislenosti znanosti. Jer znanost bez svrhovitosti, odnosno bez prvih i konačnih odgovora zašto život uopće postoji, odnosno kako bismo te spoznaje znanosti mogli iskoristiti za vlastiti boljitak, ja mislim da ne daje svoje najbolje. Međutim, ovaj smjer znanosti koji bi mogli nazvati filozofski naturalizam, u njemu nema toliko mjesta za svrhovitost, da pače, čim je naglasak na slučaju koji pokreće svijet, praktički ne može na istom mjestu postojati i namjera. Jednog dana će se morati ljudi ipak odlučiti.
Mislim da će se odlučiti za ovu stranu koja pokazuje svrhovito, zato što se više eksperimenata, sve više zapravo znanstvenika dovoljno hrabro da uđu u te eksperimente, a i s druge strane je fenomenalno da imamo sve više alata, odnosno tehnologije koje nam dopušta da testiramo nešto što prije 50 godina nismo jednostavno znali. Tako da vjerujem da će se taj spoj sve više i više i više osjećati i da će znanost uzeti ono najbolje od duhovnosti i obrnuto. Hvala Bruno, vidimo se opet nekom drugom prilikom, možda trećom i četvrtom. A hvala i vama na pažnji. Neki kažu da je svijet samo glina kojeg možemo oblikovati prema svojim nekakvim željama. Ako ništa drugo, možda je barem naš osobni svijet ujedno jedini u kojem zaista živimo 24 sata na dan, zapravo podvrgnut baš takvim pravilima da možemo na njega utjecati. Naravno, neke od tih stvari više uopće nisu imaginacija, neke su zabilježene, neke su čak izmjerene. To su zapravo bili retki trenuci gdje su se znanost i duhovnost na neki način možda sretali. Pitanje je samo što nam ti trenuci govore. No, svatko je slobodan sam naći odgovore. Doviđenja.